Zato je, evo, pitanje koje se događa u ovome, u svakom došašću, u svakom adventu, je pitanje koga mi u stvari čekamo, što mi tražimo. Evo, kako vidimo, svake godine mi vidimo da nam sve više kradu Božić. Znači, dobili smo na papiru, makar smo dobili slobodu, svoju državu, i kako vidimo, gore nam je po pitanju vjerski sloboda sadržajno gore nam je nego za vrijeme komunizma. Jer, evo, dakle, briše se Božić kao takav. Mi vidimo da se sad čak za vrijeme komunizma ste imali one razglednice, čestitke gdje piše Sretan Božić i još je prikazan mali Isus i Sveta obitelj. Danas to više nema. Danas nije politički korektno reći Sretan Božić, nego se stavlja onda službeno Sretni blagdan. Gdje jaslice možete vidjeti u gradu Splitu? Zagrez mi je jedan javio da ih ima tamo jedan kafić, da ih je stavio u, dakle, blizu Kamenitih vrata. U Splitu sam slučajno ušao u hotel Central, ima unutra, ima jelka ispod nje ili jaslice, ali praktički u javnim prostorima nema, dakle, imamo neke lutke, imamo neke zvijezde, imamo neke simbole, nema spomena o Isusu. Dakle, tu se briše naše sjećanje, briše se naš vjerski identitet i to prolazi. Evo sad, kako vidimo, to dobiva sve jedno ubrzanje sve veće. Jasno, tu se navode razni razlozi da živimo u pluralističkom društvu, da moramo paziti da ne povrijedimo senzibilitet drugih vjera i što ja znam i takve bajke. I evo to, mi se na to navikavamo. Mi se navikavamo da koncerte stavljaju na Veliki petak, da stavljaju na Badnjak, da stavljaju da naši mladi idu na koncerte. Dakle, mi imamo da se kršćanski sadržaj miče, a da se na njegovo mjesto stavlja poganski sadržaj. I Advenat je tako u skladu s tim pretvoren u jedno potrošačko doba kad se dobro zarađuje na poklonima, na donje rublju, crvenome, šta ja znam, i drugim stvarima. I to je, evo, dakle, i kad se može pojesti u kućicama, to je, dakle, ono što je ostalo od našega došašća. I to možemo s jedne strane razumjeti da svijet kojemu nije stalo do Boga, da on miče Boga iz svog vidokruga. Ali se događa da mi živimo u tome svijetu i da taj svijet utječe na nas i da se mi onda nalazimo u situaciji da mi vidimo da nama Božić postaje sve dalje, da došašće postaje, da ga sve teže doživljavamo. Znači, očito je da mi smo uvjetovani, mi smo podložni tim utjecajima i ako se sami ne organiziramo, ako sami nešto ne poduzmemo, to će nas jednostavno pojesti. Dakle, tu je onda, vidimo da se jedna spontana reakcija nastaje, evo, preko zornica, da ljudi idu na zornice, tako se organiziraju, pa im to bude jedan doživljaj Božića koji ovo potrošačko društvo nije uspjelo iskvariti i tražu druge načine i to je legitimno i to je jedini put. Znači, mi moramo biti u ovome svijetu, ali ne smijemo biti od ovoga svijeta. Znači, moramo sačuvati svoj identitet, moramo sačuvati svoju različitost. I to je ono što makar u svojim obiteljima, u krugu svojih prijatelja, možemo se organizirati drugačije. A prije svega treba se organizirati osobno drugačije. Što ja mogu osobno učiniti da doista dočekam Kristovo rođenje, da dočekam Božić i da to za mene bude značajno. Mi vidimo kako ono što nam ovaj svijet nudi, to je, donosi nam jedno blještavilo izvanjsko, jer diže se standard života preko turizma, preko novca koji dolazi, ljudi bolje žive, mnogi i slično, imamo, dakle, bolje smo odjeveni, bolje auta imamo, bolju opremu kuća i stanova i slično. Evo, to je sve ono izvanjsko što ispada puno ljepše nego što je bilo prije. Ali kad pogledamo što je u nutrini,
onda vidimo da smo unutrini osiromašeniji, jadniji, oskudniji i nezadovoljniji nego što smo ikad prije bili. Stari pričaju kako je prije, kad bi išli napolje, moj dida bija seljak, ima je svoje polje, vinogradi i slično, kad bi išli napolje, onda bi se čulo kako oni dok teško radu napolju pjevaju. Čula se pjesma. Ko danas ide na posao pjevajući? Dakle, idemo na posao. Dakle, smrknuti, vraćamo se smrknuti. I dakle, to je ono što mi smo izgubili, radost života. U najimućnijim zemljama na zapadu, kao što je jedna Švicarska ili Belgija, slično, tu je najveća stopa samoubojstava. Zašto? Jer ne može čovjeka ispuniti ono materijalno. Ono što ovaj svijet nudi da zadovolji naše tijelo. Dakle, čovjek je stvoren za više. Čovjek ima dušu, čovjek ima srce, čovjek ima razum koji je stvoren za jednu veću spoznaju. I kad ga mi lišimo Boga, onda on jednostavno vene. Onda ne može biti sretan. Zato Isus kad kaže, kaže u Svetom pismu, došao sam da vam donesem život u izobilju. To znači da već na ovoj zemlji naš život je drugačiji, da je već ovdje imamo jedan predokus raja, bez obzira na teškoće, koliko nam bilo teško, kolike protivštine nas nalazile, ali imamo Boga, znamo da sve to ima smisla, da vodi ka onom konačnom cilju, konačnoj vječnoj domovini i onda sve to sjeda na svoje mjesto. Zato je osnovno, evo, pred ovakve velike blagdane, kao posebno pred Božić, da se sjetimo da Bog postoji, da je došao i da mene spasi. Koji su uzroci nezadovoljstva u meni? Što je ono, evo, što mi stvara nezadovoljstvo? Što je ono što mi stvara prazninu? Što je ono što mi stvara frustraciju? Što je ono što mi stvara rane? Evo, dakle, ajmo se suočiti, ajmo napraviti jednu dobru analizu sebe, jedan dobar ispit savjesti koji onda možemo iskoristiti da se ispovjedimo. Ali onda, dakle, kad vidimo gdje su muke koje ja imam, dakle, onda tu mogu tražiti da Bog tu siđe, da tu intervenira, da me tu ozdravi, da me tu okrijepi, da me tu podigne. I prije svega, to mi može biti poticaj na obraćanje, da shvatim da bez Boga ne mogu. Ništa ozbiljno u životu ne možemo bez Boga. Ne možemo ni najmanju sitnicu, ali se to onim velikim stvarima vidi. Evo danas, kad mladi ljudi sklapaju brakove, sve bude po pesu. Dakle, na vrijeme se organiziraju, dogovore sa svećenikom, dogovore salu godinu ili dvije dana prije, dogovore fotografa, dogovore evo sve što treba i onda vjenčaju se, prije prođe u redu, imaju, dobiju slike i filmove i već nakon dva mjeseca oni su u krizi. I već ona prijeti ili on prijeti, evo, rastavit ćemo se, ne mogu to više podnijeti i što ja znam. Pa dakle, ja ne sumnjam da su se ti mladi voljeli i uzeli su se iz ljubavi. Ali dakle, ako oni ne uključe Boga od početka u svoju brak, oni jednostavno ne mogu iznijeti teret braka sami svojim silama. To nije moguće. Nije moguće ni živjeti ni bračnu vjernost, ni čistoću svećenicima, ni druge stvari nije moguće živjeti bez Boga. Zato nam je Bog nužan, potreban. Evo, i to je ono što mi vidimo da kad mi razmišljamo koliko nam je Bog izašao u susret. Nije samo preko utjelovljenja da postane čovjek kao i mi, da nam bude dostupan, da nam bude evo, potpuno razumljiv i na dohvat ruke, nego je ostavio i zalog svoje ljubavi, evo, na taj način da nam je u Euharistiji ostavio samoga sebe. Mi, nakon pretvorbe, imamo tu tijelo, krv, dušu i božanstvo Isusa Krista. I mi kad primamo hostiju, primamo živoga i cjelovitog Boga. On je cijeli u svakoj hostiji, mi ga primamo živog. Sad zamislite
Koje je to sjedinjenje? Da se tu u biti sjedinjujemo tjelesno puno više nego što se to događa u bračnom sjedinjenju, da se sjedinjujemo duševno, duša se sjedinjuje s Bogom i da primamo Boga u sebe, dakle, On nas onda pretvara u sebe i to je ono što je neusporedivo sa bilo kim. Evo, dakle, to je predokus, to je zalog onoga vječnosti koju ćemo uživati u Bogu. I kad bi mi bili svjesni koje blago imamo u Euharistiji, koji kapital tu imamo, onda bi i drugačije organizirali svoj život. Onda bi tu pronalazili i okrepu, i utjehu, i snagu, onda bi tu pronalazili i radost da možemo nositi evo, sve one terete u životu sasvim drugačije nego što ih nosimo.